prva faza je faza šoka i neverice. druga faza jeste faza sorry, nema redosleda, ali ja ću ih tim redosledom opisati jeste faza tuge tugovanja možda čak i neke dodijeliti depresivnosti ne depresije kao reći ću bolesti mm -hmm. nego prosto onako jednog stanja zatim tu je jedna vrsta ljutnje i također imamo jednu vrstu analize i to je možda ovo što ti ja danas radimo, uh -huh. analiziramo šta se dešta je moglo, dalimo i na kraju dolazi prihvatanje. E sad ove faze mogu biti istumbane, mogu biti sve odjedno, mogu biti nema, nema pravila što se tiče redosleda. Ranije se mislilo da ide ovim redosledom, ali, ali se negde onda shvatilo da prosto se ovo sve negde može menjati individualno na nekom nivou. Mislim, čini mi se da to negdje prolazimo svi zajedno i da jesmo u nekoj vrsti empatije međusobnoj, ali ono negdje ono što smo pričali pre mm -hmm. ove, pre emisije jeste, jeste da jeste to nešto na čemu još možemo da radimo. Da jeste to taj deo koji možemo da rastežemo kao gumicu još da budemo tu fleksibilniji i da je to sad jedna faza i učenja za nas sve zajedno.